gledamo funkciju glasnica, recite i... Dijelit će ovo pregleda koji je sastavni dio svakoga radnog dana jednog otorinolaringologa. U 8 godina rada i stručnog usavršavanja doktorica Ana Đanić-Hadžibegović kaže puno je napredovala. Svojim znanstvenim radovima već je dala velik doprinos ovom području medicine, a sada je zato konačno stiglo i službeno priznanje. Radi se o nagradi Španjolskog fonijatrijskog društva u sklopu Evropskog fonijatrijskog kongresa koji se održao prošli mjesec u Bilbao u Španjolskoj. Ne znajući u stvari zadnji dan kongresa je bila i dodjela nagrada gdje su meni dodijelili prvo mjesto za osvojeni rad i prezentaciju svog rada na kongresu. Predstavila je dio svoje doktorske disertacije. A to je utjecaj ekstraezofagalnog refluksa na učestalost komplikacija govorne proteze i kvalitetu glasa kod laringektomiranih bolesnika. Ovo istraživanje kojem je posvetila gotovo 5 godina smatra dalo je velik doprinos cjelokupnom znanju i spoznajama o ovom pitanju. No nagrada je dodaje ipak bila veliko iznenađenje. Moram priznati, osobno mi je velika satisfakcija i veliko priznanje za uloženi trud. Naime, moje cjelokupno istraživanje je trajalo 3 do 4 godine. Samo pisanje doktorske disertacije je trajalo skoro godinu dana. Tako da svi kolege koji su doktorirali ili radile doktorsku disertaciju jako dobro znaju koliki je trud u to uloženo. Zato još više raduje što je uz nagradu stigao i određeni novčani iznos. Time se ističe prvi puta njezin znanstveni rad i novčano isplatio. Kako je u Hrvatskoj tek 15 fonijatara, nagrada ima veliko profesionalno značenje. Samim tim što možete staviti da ste dobili takvu jednu nagradu u svoj životopis, već znači puno onom ko će jednog dana vas zbog nečega unapređivati. Pa tako u mom, sigurno da će to puno značiti u mojoj daljnoj znanstvenoj karijeri. Osobito kada se uzme u obzir konkurencija od 300 kolega iz struke iz cijeloga svijeta. Velik je to motiv i poticaj za nastavak rada na sebi. Daljna stručna usavršavanja te pokretanje novih istraživanja s ciljem povećanja kvalitete vlastitoga rada, a onda i zdravstvenih usluga općenito.